dobrodošli. Baš nam je drago što vas se je toliko skupilo na današnji dan i što ste se okupili lijepo u ovom našem kombat centru. A jedan od razloga osnovnih zašto smo se danas skupili ovdje, to će nam poslije potvrditi i dopredsjednik kluba, koji je također s nama, gospodin Kristijan, koji će reći isto dvije riječi, ja ću osnovni dio. Naime, mi kao tekvando klub osoba s invaliditetom Kombat zvali smo se do sada po Kombat centru, ali sada se zovemo tekvando klub osoba s invaliditetom URIHO. Ušli smo u sportsku ekipu URIHA i kao takovi dalje ćemo nastupati i donositi medalje za URIHO. Dobro. Za sve to, da ne bi ispalo, ja uvijek moram pričati, moram ja govoriti, ali da ne bi to bilo samo tako. Ima nas više koji su to sve pomogli. Svi vi koji ste kod nas, koji trenirate s nama, koji ste i ne trenirate s nama, i koji ste bili prije s nama, i koji ste sada s nama, i koji ćete biti s nama. A ona najvažnija osoba sada, koja bi još tu trebala biti, evo tamo Roštilj radi od ozada. Za Martinu! A i to je najvažnije trenutačno, zato smo se okupili. Nema nikakvog protokola, nema ništa, normalno će sve ići kako se tko snađe, pokušajte se dobro snaći, pokušajte ugrabiti komad mesa i nešto drugo i pića. I ja vam želim svima, evo, još jednom dobrodošlicu i uživajte koliko možete. Hvala. Dosta je bilo. Translation complete. Will be later. Evo, kao što sam rekao, s nama je i naš dopredsjednik kluba, URIHO kluba. Pa evo, ja ću ga moliti neka nam kaže nekoliko riječi. Evo ga, ovako, prvo i osnovno, sve vas lijepo pozdravljam u ime URIHA, to jest našeg velikog sportskog kolektiva URIHO, gdje upravo smo pridružili i klub novo osnovani tekvando klub osoba sa invaliditetom URIHO. Zato želim im srdačnu dobrodošlicu, našu veliku obitelj. I ovim putem primite pozdrave od našeg ravnatelja Josipa Držajića i dobrodošli u naš u veliku sportsku obitelj. Hvala lijepo.